Nastavljamo dalje s ovim standardnim dijelom podcasta Zadarske ljetne lige, došlite naši sve na YouTube-u, treba nam to, znate kako ide sa sponzorima i sa svim. Bila ovo super utakmica, ako ima još koga neka zapješe, da poče stvarno interesantno. S nama je ovdje s jedne strane Domagoj Horvat, evo imaš to najpoznatije hrvatsko prezime, najčešće, a ja ga već zaboravio. I naravno Marko Atelj, ovdje je trener momšadi, odnosno kapetan momšadi. Trener je rekao da neće da izjavu, ali tu je. Neka. Dečki, uspjeli ste, kako je, odnosno na kraj balade, ovi dečki su uspjeli izvući svoj kao maksimum. Kako ste vi zadovoljni s utakmicom? Dobro smo krenuli, bilo je puno preokrata, ali mislim da na kraju presudilo iskustvo Ivana Bulića na klupi i čestitao bi dečima na pobjedi. Svaka čast pobjedi što je došla pogledala kuću među lizanu utakmicu. E da, svaka čast, vidiš to je fair play, ide čovjek na svoju zasluženu cugu. Dragi, ti si uspio spremiti ovaj šut za pobjedu, tako? Nisi? Marino. Marino je spremio šut za pobjedu. Na kraju cijele ove priče, koliko si zadovoljan ti kao ovako mlađi član svoje momčadi sa svim ovim što ste uspjeli prikazati danas? Pa jako sam zadovoljan, bili smo borbeni i mislim da je to presudilo. Dobro, ti si kao mlađi, ovako član mlađe generacije, možda pozvan reći da evo, prvi put imaš priliku sudjelovati na Zadarskoj ljetnoj ligi, ovi nešto stali znaju o čemu se tu radilo nekad, koliko ti se doimio cijeli ovaj, kako bi rekli, domaćinski teren Mornarice, ali i pokretanje lige? Pa mislim da je to vrhunski projekt, pogotovo za nas mlađe, jer možemo pokazati koliko znamo i vidjeti kako možemo sa starijim. Dobro, jesi vidio možda prvu utakmicu, kako ti se čini, kakvi su vam iduće suparnice? A nismo mi to grupa. A niste? Eto vidiš, onda smo sve pobrkali. Ej, sad sve ono što mi pobrkamo vi nađete, naravno na stranici Zadarska ljetna liga, naravno na Facebooku, ili ako Facebook krepa i padne u međuvremenu, onda možete otići na www.brodarica.hr. Mi ćemo sad napraviti mali break, evo, hvala ti lijepo što se nadošao, dati barem kratku izjavu, mali break, a nakon toga pričamo sa organizatorima cijele ove priče, odnosno oni nekim glavnim licima koja iznose tu priču vani. Biće s nama i Tomislav Kavić iz Kaka Diadore, naravno, i Dorat Vidov iz DSR Vala. Pa evo, pratite sljedeći video.